sporazum koji ste jučer dogovorili sa gospodinom Pupovcem je prava poruka onoga što nacionalne manjine, bilo Hrvati u Srbiji ili Srbi u Hrvatskoj, mogu i trebaju doprinijeti unapređenju odnosa među državama. I zato je dobro da će se danas, nakon našeg druženja, susresti i ministar Dačić sa ministrom Grlićem Radmanom, da će se potpredsjednica Šimpraga susresti sa ministrom Žigmanom. To su važni iskoraci. A ponosni smo da unapređujemo i položaj Hrvata u Srbiji. I to konkretnim projektima. Jasna i ja jutro smo razgovarali koliko je važno da dovršimo Hrvatsku puču u Subotici, koja će postati simbol i mjesto okupljanja Hrvata koji žive u Srbiji.